16. izdanje festivala duhovne glazbe Krapina Fest donosi nam i 2 nosača zvuka na kojima se nalazi ukupno 28 novih duhovnih skladbi. Među njima je i pjesma koju ćete čuti sljedeću, a koju izvodi Maja Varga. Maja dolazi iz Zagreba, život je posvetila glazbi. Kao profesorica glazbe vodi zbor i orkestar. Autor je velikog broja duhovnih pjesama, pa tako i večerašnje. Aranžman potpisuje ponovno Igor Milić. Svet je Gospod i Maja Varga.